si li probao kruh od cijelog zrna? To je zdravije. Ne može si svatko priuštiti zdravu hranu. Možda si malo privilegirana. Samo sam htjela reći da prerađena hrana doprinosi debljanju i... I što? Debeli ljudi ne smiju biti ponosni na tebe. Ne, jasno da ne mislim. Pitaj doktora i reći će ti. On? Postavljaš da će biti muško. Misliš da žena ne može biti doktor? Što je ovo? Učio sam borilačke vještine ratnika društvene pravde. Uđi u raspravu sa mnom ako se usuđeš i skončaj od mača moje samodopadnosti. Ali iskorištavanje tih moći da bi dobio beznačajnu raspravu samo će naštetiti onima koji trebaju pomoć. Moje moći! Ne svađajmo se, daj da se zagrlimo. Ček, stani, što tu radiš? Opraštam. Ne, pozdravljivanje!